smo prespavali tu u prostoru muzeja Staro selo i evo sad od 9 sati 31 minutu krećemo sa startom iz minute u minutu. Još jedan puta sve vas pozivam do Desinića, vrlo lako se može doći. I nastup. Da njega najnormalnije doć, a ovdje u Kumrovcu zaista ne moramo ni pričati, znamo power stage, 50.000 ljudi, prekrasno cijelo ovo mjesto je u stvari dom power stage-a, ostavite auto tu negdje, znamo da je danas malo gužva, tako da evo načelnik općine vjerojatno neće slati komunalce za naplatu onih kazna parkirališta, a ostavite auto tu negdje i jednostavno se prošetajte ili ovdje u centar ili gore na igralište osnovne škole. Hvala puno, evo s nama su iz Slovačke čak Kolčak Lapdovski sa startnim brojem 9 i oni nam odlaze danas na svoje brzince. I 8